tog diskursa da se sve ljude zapravo koji su koristili mjeru proglašuju neradnicima, da su gotovo kao svi zlorabili tu mjeru, da koliko god ta mjera bila neracionalna, da nije ona okotarina i da ta djeca nisu okot, što svjedoči bezbroj poruka koje sam dobio zadnjih dana i da se zapravo nije radila analiza prema onim najslabijima ko će zapravo stradati u toj mjeri. Dakle, mi nemamo analizu koliko je te mjere koristilo, koliko sad trenutno ima samohranih majci. Dakle, jučer smo svi plakali nad jednom emisijom, svi smo se raznježili kada je jedno dijete od 9 godina prokazalo svoj talent na jednoj komercijalnoj televiziji. Kasnije se ustanovilo da je, dakle, to dijete ima samo mamu, da je otac umro od leukemije prije godinu dana. Dakle, ta majka koristi mjeru roditelj odgojitelj. Sa 5 djece, 4800 kuna, ima 5 djece, sva djeca su, dakle, u školskom sustavu obrazovanja, ona će ostati na 1000 kuna. Ja sam se čuo s njom, ona ne zna šta će. Mi nemamo analizu koliko tih roditelja koji su koristili tu mjeru imaju djecu sa teškoćama, koji su bili prisiljeni ostati sa svojom djecom jer djeca imaju teškoće. Koliko ima posvojitelja u toj mjeri. Dakle, nikakve mjere nemamo što se tiče analiza i kojeg će zapravo utjecaj izvršiti na te roditelje. Pa evo, pozivamo još jedan put gospodina gradonačelnika da baci pogled na ovaj naš prijedlog i zapravo da odustane od ovoga što je sad najavio. Hvala lijepo.